Hrvatskoj čistoj stranci prava. Slušamo vas. Frano Čirko, predsjednik Mladeži Hrvatske čiste stranke prava. Drage Hrvatice i Hrvati, obraćam se onom korpusu hrvatskog naroda koji je 90. godina htio i obnovio državu Hrvatsku. Dakle, onom domoljubnom nacionalnom pravaškom korpusu. Ono što je najvažnije napraviti na ovim izborima jest ne povjerovati u lažno domoljublje HDZ-a, HSS-a i ostalih grobara hrvatstva koji su našu domovinu odveli u propast. Jer onaj tko u 2011. godini povjeruje u domoljublje jednog HDZ-a, HSS-a i da im glas nakon svega zla što su nam učinili, taj je ili plaćenik ili s njime nešto nije u redu. Nemojte biti glupi i naivni i baciti glasove na one za koje unaprijed znate da će vas izdati. Dajte da konačno Hrvatska dođe u vlast Hrvata, jer ovi koji su na vlasti nisu Hrvati. Niti jedan Hrvat ne bi mogao napraviti toliko zla svome narodu kao što su oni napravili. Oni su Hrvati samo po tome što nose hrvatsko ime i prezime, a neki čak ni to nemaju. Ono što vam ja od srca, bratski, prijateljski preporučam je da svoj glas date pravaškoj koaliciji Hrvatske čiste stranke prava i Hrvatske stranke prava. Hrvatska čista stranka prava. Gospodine Jandroković, govorili ste o nekim uspjesima. Da li je iza vas uspjeh osuda naših generala? Sjećamo se kako ste ispijali šampanjac sa Carlo Del Ponte nakon izručenja Ante Gotovine. Hrvatska čista stranka prava je 96. godine podnijela zahtjev za provjeru ustavnosti suradnje s Haškim sudom. Do dana današnjeg nismo dobili odgovor. Prozivam Ustavni sud zašto ne radi svoj posao. Suradnja s Haškim sudom je protuustavna i nelegalna. Strani čekaju već neko vrijeme. Frano Čirko, Hrvatska čista stranka prava, slušamo vašu repliku. Mi imamo danas situaciju u Hrvatskoj da se 700.000 ljudi vode kao gladni, dok imamo preko 2 milijuna hektara obradive površine. Smatramo da je nužan hitan prekid enormnog dotoka stranih proizvoda i otvaranje stranih trgovačkih centara, te vraćanje carine na uvoz proizvoda iz Europske unije koji je ukinuo Račan, jer je konkurentnost danas postala druga riječ za uništenje seljaka i malih poduzetnika. Ukoliko želite nacionalno neovisnu, gospodarski suverenu, demografski obnovljenu, socijalno pravednu i moralno zdravu Hrvatsku u kojoj će vladati samo Bog i Hrvati, glasajte za pravašku koaliciju Hrvatske čiste stranke prava i Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević, nositeljica svih listi je Ruža Tomašić. Hvala vam lijepo.